Tijekom razdoblja Miocena i Pliocena, koja obuhvaćaju približno razdoblje od prije 23 milijuna godina do 2,6 milijuna godina prije naše ere, Zemlja je doživjela duboke klimatske promjene koje su obilježile evoluciju morskog života. U to je vrijeme globalna klima bila znatno toplija nego danas, a prosječna temperatura planeta povremeno je premašivala današnje vrijednosti za nekoliko stupnjeva. Polarni ledeni pokrovi, znatno manje rasprostranjeni, nisu zadržavali toliko vode u obliku leda, što je uzrokovalo značajan porast razine mora. Geološke procjene sugeriraju da je razina mora u nekim područjima mogla biti i do 50 metara viša od današnje. Kao izravna posljedica tog porasta, formirala su se prostrana obalna područja, stvarajući okruženja pogodna za proliferaciju velikih morskih grabežljivaca. U ovom prosperitetnom vodenom krajoliku, Megalodon, zastrašujući morski pas, čija je duljina mogla premašiti 18 metara, pronašao je idealno okruženje za lov, razmnožavanje i vladanje na vrhu hranidbenog lanca. Tijekom Miocena, planet je prolazio kroz relativno toplu i vlažnu fazu, što je pogodovalo širenju tropskih šuma na kontinentima i razvoju bogatih travnjaka u umjerenim područjima. Mora su, sa svoje strane, bila prepuna hranjivih tvari koje su dolazile iz kopnenih riječnih tokova i oceanskih strujanja, olakšanih rasporedom kontinenata. Procjenjuje se da je između 15 i 20 milijuna godina prije naše ere klima bila dovoljno stabilna da omogući procvat velike raznolikosti morskih vrsta. Divovske morske kornjače, prisutne već milijunima godina, bile su samo jedan primjer među mnoštvom bića koja su evoluirala u tim ekosustavima. Postojali su i primitivni manatiji, velike usate kitove te značajna raznolikost riba, izuzetno raznolikih veličina i oblika. Ova bogata fauna djelomično je bila posljedica topline okoliša, koja je vode bogate algama i planktonom činila osnovom morske hranidbene piramide. U tom su se kontekstu veliki morski psi poput Megalodona okoristili obiljem plijena tijekom tih razdoblja. Međutim, prijelaz u Pliocen, koji obuhvaća razdoblje između 5,3 i 2,6 milijuna godina prije naše ere, donio je sa sobom određene promjene. Globalna klima, iako još uvijek topla, tada je započela blagi trend zahlađenja, djelomično zbog pomicanja tektonskih ploča i formiranja različitih morskih putova, poput pojave ili zatvaranja tjesnaca. Na primjer, konfiguracija Panamske prevlake, koja se počela učvršćivati, promijenila je strujanja između Tihog i Atlantskog oceana. Unatoč tim promjenama, oceanske temperature ostale su dovoljno visoke da u mnogim bazenima mogu ugostiti velike morske životinje. Stoga su većina tropskih i subtropskih obala, pa čak i neka umjerena područja, i dalje u velikoj mjeri bila povoljna za život snažnih i impozantnih morskih vrsta. Ovo zlatno doba velikih morskih lovaca obilježila je visoka produktivnost obalnih voda, složeni hranidbeni lanci i prosperitetni ekosustavi u kojima je konkurencija za opstanak bila žestoka. U tim golemim morskim okruženjima rasprostranjenost obala bila je ključan čimbenik. Razina mora, viša nego danas, stvorila je velike plitke kontinentalne police nudeći nevjerojatnu raznolikost ekoloških niša. Livade morskih trava, zakrivljeni koraljni grebeni i druge podmorske strukture pružali su zaklon i hranu bezbrojnim ribama i morskim sisavcima. Pinipedi, skupina koja uključuje tuljane i morske lavove, procvjetali su u mnogim regijama, koristeći plitke vode za lov i odmor na lako dostupnim obalama. S druge strane, neke vrste, poput primitivnih kitova i drevnih dupina, evoluirale su u tim bogatim okruženjima i diverzificirale se iskorištavajući velike populacije riba i lignji. Sve su te životinje činile glavni plijen za tako zastrašujućeg grabežljivca kao što je Megalodon, koji je ovdje pronašao golemu zalihu za održavanje svog kolosalnog metabolizma. Mnogi drugi morski psi dijelili su stanište s Megalodonom tijekom tih razdoblja.
Neki su, unatoč svojoj respektabilnoj veličini, i dalje bili znatno manji od tog kolosa. Na primjer, postojali su preci čekičastih ili tigrastih morskih pasa sposobni loviti raznoliki plijen, ali rijetko su mogli konkurirati megalodonu za najveće morske sisavce. Interakcije nisu bile ograničene samo na unutarvrsnu konkurenciju među morskim psima. Grabežljivi kitovi, poput primitivnih predaka orki ili drugih robusnih odontoceta, također su mogli predstavljati konkurenciju za određeni plijen. Osim toga, pinipedi su se, često u skupinama, znali kolektivno braniti među sezonskim ledom ili obalnim stijenama kada je to bilo moguće. Međutim, te životinje očito nisu mogle parirati snazi odraslog megalodona u otvorenim vodama, gdje je potonji dominirao. U nekim je slučajevima megalodon morao suočiti različite strategije preživljavanja, ali nikada nije izgubio svoj dominantni položaj u većini toplih i umjerenih oceana. Uloga megalodona u regulaciji morskih populacija ne smije se podcijeniti. Oni koji ga svrstavaju među supergrabežljivce naglašavaju da je vjerojatno mogao utjecati na raspodjelu i migraciju svog plijena, prisiljavajući određene vrste da izbjegavaju područja lova s pretjeranim rizikom. Kroz kaskadni učinak, prisutnost megalodona pridonijela je održavanju ravnoteže između različitih komponenti hranidbenog lanca. Napadajući ponajprije veliki plijen, omogućio je manjim ribama da se razvijaju u dovoljnim količinama kako bi zadovoljile potrebe drugih srednjih grabežljivaca. U toj složenoj mreži svaka riba, svaka kornjača i svaka vrsta zauzimala je određeno mjesto. Sekundarni grabežljivci, poput nekih morskih pasa srednje veličine, pridonosili su sprječavanju prenapučenosti ribljih vrsta. Megalodon na vrhu ove piramide kontrolirao je glavne morske biljojede, održavajući tako dinamiku u kojoj prekomjerni izlov ili privremeni nestanak neke vrste nisu nužno dovodili do kolapsa ekosustava. Naravno, ti su procesi bili rezultat složenih međusobnih odnosa. No megalodon je pridonosio tome da se ravnoteža ne nagne previše na jednu ili drugu stranu, osiguravajući određenu dugoročnu stabilnost sve dok se kasnije nisu dogodile veće promjene. Što se tiče njegove geografske rasprostranjenosti, fosili zuba i kralježaka megalodona pokazuju da je bio prisutan na gotovo svim kontinentima. Istraživači su otkrili dokaze njegove prisutnosti u Sjevernoj Americi, Južnoj Americi, Europi, Africi, Aziji i Australiji. Antarktika je iznimka, jer do danas ondje nije zabilježeno nijedno potvrđeno otkriće. Nekoliko hipoteza može objasniti tu odsutnost. Vjerojatno je voda ondje bila prehladna tijekom većeg dijela godine da bi se megalodon mogao nastaniti, ili je svaka moguća prisutnost izgubljena u danas nedostupnim geološkim slojevima. U svakom slučaju, megalodon je bio posebno prilagođen umjerenim i tropskim vodama, tražeći blaže temperature koje su pogodovale njegovu metabolizmu. Neka paleoklimatska istraživanja sugeriraju da je ovaj div preferirao vode temperature između 12 i 27 stupnjeva Celzijusa. Kako bi se razumjela snaga i mjesto koje je megalodon zauzimao u prapovijesnim oceanima, ključno je uzeti u obzir njegove iznimne dimenzije. Najprihvaćenije znanstvene procjene sugeriraju da je ovaj golemi morski pas mogao doseći maksimalnu duljinu od oko 18 metara, iako su neki paleontolozi iznijeli hipotezu da su se pojedini primjerci približavali i 20 metara. Ipak, raspon od 15 do 18 metara ostaje najrealističniji prema većini istraživanja. Takva veličina svrstala ga je daleko iznad prosječne veličine većine modernih morskih pasa, uključujući velikog bijelog morskog psa, koji kod najvećih jedinki često doseže najviše oko 5 do 6 metara. Osim impresivne duljine, megalodon je imao i kolosalnu masu. Paleontolozi procjenjuju da je odrasla jedinka mogla težiti između 50 i 70 tona, što daleko nadmašuje masu suvremenih morskih pasa. Za usporedbu, veliki bijeli morski pas od 6 metara obično doseže najviše oko 2 tone.
Razlika u težini, u kombinaciji s impozantnom veličinom, upućuje na znatnu mišićnu snagu i apetit primjeren njegovim energetskim potrebama. Kao referenca, kitopsina, najveća danas živuća riba, u prosjeku mjeri između 8 i 10 metara, s rekordom blizu 18 metara, ali njezina planktonska prehrana ne može se usporediti s prehranom megalodona. Potonji je očito bio grabežljivac sposoban napadati plijen znatne veličine poput primitivnih kitova ili velikih morskih sisavaca svog vremena. Procjena veličine megalodona temelji se ponajprije na proučavanju njegovih fosiliziranih zuba i na matematičkim modelima. Istraživači se osobito oslanjaju na korelaciju između veličine čeljusti i veličine cijelog morskog psa. Uspoređivanje duljine korijena zuba ili visine krune omogućuje određivanje vjerojatnih raspona. Iako su fosilizirani hrskavični kosturi rijetki jer se hrskavica slabo očuva, obilje pronađenih zuba na različitim nalazištima diljem svijeta omogućilo je stvaranje čvrste statističke baze. Jedna od najupečatljivijih karakteristika megalodona leži u obliku i snazi njegove čeljusti. Za razliku od mnogih današnjih morskih pasa koji već posjeduju impresivnu snagu ugriza, megalodon je vjerojatno imao najmoćniji ugriz u povijesti morskih pasa. Neka modeliranja procjenjuju da je njegova snaga ugriza mogla premašiti 100.000 newtona, a prema nekim izračunima čak i 150.000. Kako bi se te brojke stavile u perspektivu, suvremeni veliki bijeli morski pas razvija maksimalnu snagu ugriza od oko 18.000 newtona, što predstavlja kolosalnu razliku. Ta se nevjerojatna snaga očitovala u zakrivljenoj čeljusti opremljenoj s više redova trokutastih zuba. Zubi megalodona mogli su doseći visinu od 17 ili 18 centimetara, s fino nazubljenim rubovima, savršenima za rezanje debelog mesa. Trokutasti oblik, u kombinaciji s čvrstim korijenom, jamčio je veliku otpornost na pritisak pri napadu na golemi plijen. Svaka je čeljust obično sadržavala nekoliko funkcionalnih redova te zalihu zamjenskih zuba u različitim fazama razvoja, spremnih da ih zamijene u slučaju gubitka. Morski psi, uključujući megalodona, tijekom cijelog života neprestano obnavljaju zube, što je ključan proces za nadoknadu trošenja uslijed ponavljanih ugriza u kosti i lešine. Pronađeni su fosili kitovskih kostiju s dubokim tragovima ugriza, jasno pripisivima golemom morskom psu, sposobnom otkinuti velike komade mesa. Fosilizirani zubi, raspoređeni u luku, također su omogućili rekonstrukciju moguće širine čeljusti. U muzejima nije rijetkost vidjeti rekonstrukcije čeljusti megalodona šire od 3 metra, unutar kojih odrasla osoba može lako stajati uspravno. Ta slika često zaokuplja maštu i pokazuje kako je plijen toga doba mogao biti progutan ili teško osakaćen jednim jedinim napadom. Iako se lako povezuje s tropskim i umjerenim morima, megalodon je vjerojatno imao sposobnost lova na različitim dubinama. Njegova golema veličina zahtijevala je visoku potrošnju energije. Stoga je mogao pratiti migracije kitova i drugih velikih morskih sisavaca, krećući se od relativno plitkih voda, gdje su se neke vrste povremeno razmnožavale, prema dubljim područjima gdje je temperatura vode mogla biti niža. Jedan od mogućih izazova bila je plovnost. Moderni morski psi reguliraju svoj položaj u vodi kombinirajući funkciju jetre, bogate skvalenom, i uzgon koji stvaraju njihove prsne peraje. U slučaju megalodona, taj je uzgon morao biti optimiziran kako bi nosio njegovu golemu težinu, što je zahtijevalo stalno plivanje i izvrsnu kontrolu smjera kako bi se izbjeglo pretjerano tonjenje. Anatomska konfiguracija prsnih peraja, koja je trebala osigurati dovoljan uzgon, vjerojatno je bila slična onoj velikog bijelog morskog psa, ali u znatno većim razmjerima. Ova sposobnost kretanja na različitim dubinama mogla je pridonijeti uspjehu vrste, omogućujući joj istraživanje širokog spektra staništa u potrazi za obilnim plijenom. Iako je hrskavični kostur zajednička značajka svih morskih pasa,
Veličina megalodona i drugi specifični anatomski detalji pokazuju izražene razlike u odnosu na današnje vrste. Primjerice, njuška ili prednji dio glave megalodona vjerojatno je bila kratka i robusna na temelju građe velikog bijelog morskog psa, koji se smatra dalekim analogom. Također se pretpostavlja da su mu oči bile proporcionalno velike, budući da vid ima ključnu ulogu u otkrivanju silueta i pokreta pod vodom. Još jedna značajna razlika odnosi se na razvoj crvenih i bijelih mišića. Morski psi iz porodice Lamnidae, poput velikog bijelog ili mako morskog psa, imaju dio crvenih mišića smješten blizu središnje linije tijela, što im omogućuje održavanje temperature mišića nešto više od temperature okolne vode putem oblika regulacije poznatog kao regionalna endotermija. Megalodon je vjerojatno imao istu prednost što mu je omogućavalo djelovanje u hladnijim vodama bez znatnog gubitka mišićne učinkovitosti, a time i praćenje plijena na širem području. Što se tiče obojenosti megalodona, važno je zapamtiti da se u nedostatku fosiliziranih mekih tkiva svaka rekonstrukcija temelji na pretpostavkama izvedenima iz suvremenih morskih pasa. Međutim, strategije predacije i kamuflaže uočene kod mnogih današnjih vrsta omogućuju razumnu hipotezu, protusjenčenje ili kontrastno obojenje, koje uključuje tamnija leđa i svjetliji trbuh. Ovaj dvobojni uzorak, vrlo čest među morskim životinjama, ima za cilj smanjiti vidljivost životinje u njezinu okruženju. Gledano odozgo, tamna leđa stapaju se s tamnijom bojom duboke vode, a gledano odozdo, svijetli trbuh stapa se sa svjetlošću površine. Za grabežljivca, čija je strategija lova mogla uključivati približavanje plijenu odozdo, ovakav kamuflažni uzorak bio bi iznimno vrijedan za iznenađivanje velikih riba. Ipak, moguće su bile i druge varijante. Neki morski psi imaju izraženije uzorke, poput tigrastog morskog psa s njegovim prugama. Nije poznato je li megalodon mogao imati slične uzorke ili je imao jednostavnu sivu ili plavičastu nijansu. S obzirom na njegovu veličinu, možda mu složeni uzorci nisu bili potrebni. Snaga i brzina bile su dovoljne za hvatanje većine plijena bez potrebe za pretjerano sofisticiranom kamuflažom. Ipak, vjerojatno je evolucija favorizirala obojenost, koja je nudila barem minimalnu taktičku prednost u lovu. Ako je megalodon mogao dominirati morima od miocena do pliocena, to je bilo i zahvaljujući suptilnoj ravnoteži između sirove snage i hidrodinamike. S tijelom dugim gotovo 18 metara, koeficijent prodora kroz vodu morao je biti optimalan kako bi se održala dovoljna krstareća brzina i iznenadili iznimno brzi morski sisavci. Primitivni kitovi, unatoč svojoj veličini, nisu bili lišeni okretnosti, a mnoge manje vrste kretale su se u jatima kako bi pobjegle grabežljivcima. Stoga je megalodon morao optimizirati svaki plivački pokret kako bi se nečujno približio i proizveo dovoljno snažan iznenadni nalet za smrtonosan ugriz. Ponekad se uspoređuje s podmornicom koja ispaljuje torpeda zbog svoje znatne mase usmjerene prema naprijed. Ova značajka, u kombinaciji s čeljustima sposobnima proizvesti jednu od najvećih sila ugriza ikada zabilježenih, oblikovala je profil supergrabežljivca koji se praktički nije imao čega bojati od svojih suvremenika, osim možda velikih skupina sposobnih za kolektivnu obranu. Oskudni fosilni dokazi o nasilnim sukobima, slomljenim kostima i višestrukim tragovima ugriza upućuju na to da se megalodon ponekad suočavao s teškim plijenom, potvrđujući još jednom stratešku važnost mišićne snage i hidrodinamike u njegovu lovačkom arsenalu. Jedan od ključnih elemenata prehrane megalodona činili su morski sisavci. U njegovo su vrijeme obilovali kitovi različitih veličina, primitivni dupini i preci tuljana koji su bili rašireni u obalnim područjima. Kitovi tog razdoblja mogli su dosezati znatne dimenzije s duljinama koje su se kretale između 5 i 15 metara, ovisno o vrsti i razdoblju. Iako se neki od tih kitova nisu mogli mjeriti s današnjim plavim kitovima, i dalje su predstavljali bogat izvor masti i proteina.
Tuljani su s druge strane bili manji, ali su se okupljali u velikim kolonijama blizu obala, što je pružalo redovit izvor hrane za megalodona kada je lovio u plitkim vodama. Dupini tog vremena, čija je veličina znatno varirala, obično između 2 i 4 metra, također su bili sastavni dio njegove prehrane. Znanstvenici su mogli potvrditi snažnu predaciju megalodona nad tim životinjama zahvaljujući dvijema vrstama dokaza. S jedne strane, brojni tragovi ugriza pronađeni na fosiliziranim kostima kitova pokazuju otiske golemih zuba, neusporedive s većinom drugih velikih prapovjesnih morskih pasa. S druge strane, sama raspodjela tih tragova ugriza, često smještenih u blizini prsnih peraja ili repa, upućuje na preciznu strategiju napada s ciljem brzog onesposobljavanja plijena. Za morske sisavce pokretljivost je ključna, a područja blizu plivačih nastavaka ili kralježnice ostaju kritične točke. Ovakav pristup ukazivao bi na usmjerenu tehniku lova, potvrđujući da megalodon nije bio tek običan strvinar. Osim što se hranio morskim sisavcima, megalodon je napadao širok spektar velikih riba, poput tuna, primitivnih sabljarki, velikih raža, pa čak i drugih morskih pasa znatne veličine. Današnje procjene temeljene na fosilnim ostacima sugeriraju da nije oklijevao napasti brze i snažne plijenove, poput nekih prapovjesnih tuna duljih od 2 metra. Raže, od kojih su neke imale impresivne raspona krila od nekoliko metara, često su se zadržavale blizu morskog dna u potrazi za rakovima. Megalodon ih je mogao iznenaditi plivajući na srednjim dubinama, zahvaljujući jednoj od svojih glavnih prednosti, snažnoj muskulaturi koja mu je omogućavala naglo povećanje brzine plivanja na kratkim udaljenostima. Što se tiče drugih morskih pasa, megalodon nije štedio ni svoje srodnike. Njegov plijen uključivao je manje impozantne vrste morskih pasa, vjerojatno dužine od 2 do 3 metra, a ponekad i veće, ovisno o prilikama i konkurenciji prisutnoj u njegovu staništu. Ova sklonost napadanju različitih vrsta grabežljivaca pokazuje da je megalodon doista zauzimao vrh hranidbenog lanca. Nijedna druga hrskavičasta riba nije mu parirala na položaju supergrabežljivca. Megalodon je morao iskoristiti svoju snagu i veličinu kako bi iznenadio svoje žrtve. Doista, ako bi plijen opazio prisutnost diva dugog 15 do 18 metara, odmah bi pobjegao. Takav morski pas nije se mogao osloniti isključivo na svoju maksimalnu brzinu, jer ga je veličina spriječavala da na velikim udaljenostima konkurira manjim i bržim grabežljivcima. Paleontolozi, oslanjajući se na studije pretpostavljene muskulature životinja u tadašnjim obalnim staništima, sugeriraju da je često preferirao tehniku zasjede iz dubljih voda. Vjerojatno je ostajao ispod vidnog polja svoje mete, koristeći relativnu tamu kako bi smanjio mogućnost da bude otkriven. Kada bi se udaljenost do plijena dovoljno smanjila, megalodon bi započeo brutalni juriš koristeći svoju snažnu muskulaturu. Promatranja nekih suvremenih velikih morskih pasa, poput bijelog morskog psa, pokazuju da se nalet iz dubine može dogoditi iznimno brzo, često pri brzinama većim od 30 ili 40 km na sat u kratkom vremenskom razdoblju. S obzirom na svoju veličinu, megalodon možda nije mogao dugo održavati takve brzine, ali je njegov početni nalet morao biti dovoljno snažan da pogodi plijen prije nego što je ovaj imao vremena za manevriranje. Ova taktika munjevitog napada, u kombinaciji s elementom iznenađenja, ostaje najbolja hipoteza za objašnjenje kako je nadvladao okretne i brze morske sisavce. Jednom kada bi došlo do kontakta, megalodon je imao golemu prednost, iznimno veliku snagu ugriza. Neki istraživači procjenjuju da je ona mogla dosegnuti ekvivalent nekoliko tona po kvadratnom centimetru, daleko nadmašujući snagu ugriza današnjih velikih morskih pasa. Kako bismo to lakše predočili, zamislimo da suvremeni bijeli morski pas, iako zastrašujući, ostvaruje maksimalni pritisak od oko 1,8 tona po kvadratnom centimetru.
U slučaju megalodona ponekad se navodi vrijednost 2 ili 3 puta veća, iako je takav parametar teško precizno izmjeriti jer se ne fosilizira. Ovaj golemi pritisak objašnjava se robusnom arhitekturom čeljusti, ali i snažnom muskulaturom povezanom s hrskavičnom lubanjom sposobnom za širenje i povlačenje. Jedan jedini ugriz često je bio dovoljan da nanese smrtonosne unutarnje ozljede plijenu znatne veličine, bilo da su to bili manji kitovi, velike ribe ili drugi morski psi. U mnogim slučajevima klasična tehnika predacije sastojala se od zadavanja početnog ugriza u trbušnu ili leđnu regiju kako bi se presjekla leđna moždina ili spriječilo bilo kakvo kretanje bijega. Posljedični gubitak krvi ili iznenadna paraliza osiguravali su megalodonu plijen bez većeg otpora. Iako impozantan, megalodon se također oslanjao na izoštrena osjetila kako bi locirao i identificirao svoj plijen. Kod suvremenih morskih pasa vid igra ključnu ulogu, osobito u bistrim vodama ili na većim udaljenostima. Iako ne poznajemo točne vidne sposobnosti megalodona, razumno je pretpostaviti da je imao sličnu osjetljivost kao veliki grabežljivci poput bijelog morskog psa, opremljenog mrežnicom prilagođenom kontrastima u različitim vodenim okruženjima. Njuh je, s druge strane, od presudne važnosti za morske pse, koji mogu otkriti i minimalne koncentracije krvi u vodi, ponekad reda veličine dijelića jednog dijela na milijun. Megalodon je, tražeći potencijalno ranjeni plijen ili lešine, mogao koristiti taj osjet kako bi prelazio velike udaljenosti vođen i najslabijim tragom hemoglobina. Bočni osjetilni kanali duž njegova tijela, slični onima kod današnjih morskih pasa, također su mu pomagali u detekciji vibracija i kretanja životinja koje su plivale u blizini. Tako, unatoč svojoj golemnoj veličini, brojni pokazatelji podupiru ideju da nije bio tek slijepi div koji se nasumce obrušavao na plijen, već visoko specijalizirani grabežljivac, u potpunosti sposoban iskoristiti čitav arsenal osjetila. Jedno od glavnih pitanja vezanih uz megalodona odnosi se na mogućnost kooperativnog lovnog ponašanja. Neki paleontolozi i stručnjaci za morske pse iznijeli su hipotezu da su se povremeno mogli udruživati više jedinki kako bi napali velike kitove ili opkolili skupine dupina. Ta se ideja temelji na analogijama s određenim morskim sisavcima poput orki koje love u skupinama ili na pretpostavci da neki morski psi mogu tolerirati prisutnost jedinki iste vrste ondje gdje su prehrambeni resursi obilni. Fosilni zapisi ne pružaju izravne dokaze o takvom ponašanju, jer je kooperativni lov izuzetno teško dokumentirati u geološkom zapisu. Ipak, neki istraživači sugeriraju da nalazišta na kojima su pronađeni brojni zubi megalodona u povezanosti s ostacima kitova mogu upućivati na zajedničku gozbu. Međutim, važno je biti oprezan, jer prisutnost više zuba može ukazivati na dolazak različitih jedinki koje su bile privučene istim lešom. U prirodi nije rijetkost da se više morskih pasa hrani na istoj traženoj žrtvi bez nužne aktivne suradnje u njenom lovu. Stoga su mišljenja i dalje podijeljena. Neki vjeruju da je megalodon većinu vremena djelovao sam, ali da bi u prisutnosti posebno velikog plijena ili u regijama s izuzetno obilnom hranom moglo doći do privremenog okupljanja jedinki. Drugi pak spekuliraju da bi agresivno i teritorijalno ponašanje isključivalo ovu hipotezu, smatrajući da bi ti morski psi izbjegavali izravnu konkurenciju izvan reproduktivnih razdoblja. Kako bi se dodatno rasvijetlio ovaj debata, zanimljivo je promatrati modernog velikog bijelog morskog psa. Ovaj morski pas uglavnom živi samotno, ali povremeno može tolerirati prisutnost drugih jedinki kada je hrana osobito obilna, kao što je oko leševa kitova koji plutaju. Neka istraživanja ponašanja ističu postojanje uspostavljene hijerarhije među prisutnim morskim psima. Veličina i vrijeme dolaska na mjesto hranjenja često određuju prioritet hranjenja. U rijetkim slučajevima
Zabilježena su opažanja koja bi se mogla protumačiti kao oblik suradnje, iako se većina znanstvenika naginje oportunističkoj prisili bez stvarne organizacije. Ako je megalodon dijelio neke od ovih ponašajnih crta, moglo bi se pretpostaviti da je uglavnom lovio sam kako bi izbjegao konkurenciju s obzirom na veličinu svojih prehrambenih potreba. Osim toga, istovremena prisutnost više odraslih golemih jedinki u blizini istog plijena mogla je izazvati nasilne sukobe zbog stresa uzrokovanog oskudicom nekih važnih plijenova. Ipak, neki paleontolozi zamišljaju da bi u područjima s velikom količinom ribe ili u migracijskim koridorima kitova privremene skupine megalodona mogle imati koristi od gotovo koordiniranog djelovanja. Jedan bi mogao započeti napad kako bi ozlijedio kita, dok bi drugi patrolirali uokolo kako bi spriječili bijeg iscrpljenog kita. Ova strategija još je uvijek spekulativna, ali ilustrira potencijalnu složenost ponašanja ovog izvanrednog grabežljivca. Znanstvenici su dugo raspravljali o načinu na koji su megalodoni rađali svoje mladunce. Danas je najprihvaćenija hipoteza viviparitet, relativno čest način reprodukcije među velikim suvremenim morskim psima. U tom scenariju, ženke megalodona nosile su embrije unutar tijela, pružajući mladuncima stabilno okruženje, zaštitu od mogućih predatora i kontinuirani nutritivni dotok. Ova vrsta reprodukcije razlikuje se od oviparnog načina, gdje se jaja polažu izvan tijela, i od ovoviviparnog, gdje se jaja razvijaju u maternici, ali se embriji hrane isključivo zalihama sadržanima u jajetu. Kod viviparnih jedinki može doći i do složenijih nutritivnih interakcija između majke i embrija, pružajući veću stopu preživljavanja novorođenčadi koja se često rađa veća i robusnija. Procjenjuje se da su se mladunci megalodona prilikom rođenja kretali između 2 i 3 metra duljine. Ova brojka može izgledati izvanredno, no valja napomenuti da se radilo o morskom psu koji je u odrasloj dobi mogao doseći duljinu od 15 do 18 metara, s tjelesnom masom između 50 i 70 tona. Za usporedbu, novorođeni veliki bijeli morski psi, čija odrasla veličina može doseći oko 6 metara, već pri rođenju mjere između 1 i 1,5 metra. Ova skala daje dobru predodžbu o veličini koju su mogli doseći novorođeni megalodoni, pružajući im značajnu prednost nad mnogim konkurentskim grabežljivcima svog vremena. Stopa rasta megalodona jedno je od najintrigantnijih pitanja za istraživače. Rijetke analize temeljene na zapisima rasta, često izvedene iz prisutnosti pruga na fosiliziranim kralježnicama, sugeriraju procijenjenu stopu rasta od 16 do 20 cm godišnje. Zašto je ova brojka potencijalno vjerodostojna? Proučavajući moderne morske pse, uočava se da neke velike vrste pokazuju stope rasta od oko 20 cm godišnje u prvim godinama, prije nego što im se tempo rasta postupno smanji. Za gigantskog grabežljivca poput megalodona, brz rast pružao je više prednosti. Mogao je lakše izbjeći većinu opasnosti, brzo se pozicionirati u hranidbeni lanac kao dominantni lovac i tako osigurati vlastito preživljavanje. Međutim, ovaj rast nije bio linearan. Kao i mnoge ribe i morski psi, megalodon je vjerojatno prolazio kroz faze ubrzanog rasta, povezane s razdobljima obilja hrane ili metaboličkim promjenama povezanim s hormonskim razvojem. Također je moguće da se stopa rasta usporavala u blizini odrasle dobi, kada je energija bila usmjerena više na reprodukciju nego na povećanje veličine. Određivanje spolne zrelosti megalodona predstavlja izazov. Fosili uglavnom pružaju samo djelomične zube, ponekad fragmente kralježaka, ali rijetko daju izravne tragove o točnoj dobi reprodukcije. Ipak, postoji konsenzus oko raspona od otprilike 10 do 15 godina za postizanje spolne zrelosti ovog golemog morskog psa. Zašto je proces tako dug? Prvenstveno zbog veličine. U mnogim vrstama morskih pasa, uključujući velikog bijelog i peregrinskog morskog psa, jedinke dosežu spolnu zrelost uglavnom kada postignu kritičnu veličinu.
Za megalodona, čija se procijenjena maksimalna duljina odrasle jedinke kreće između 15 i 18 metara, ovaj je cilj zahtijevao značajne energetske resurse i dug period rasta. Uloga veličine u reproduktivnoj konkurenciji bila je ključna. Kod nekih suvremenih morskih pasa, mužjaci i ženke mogu surađivati u određenim staništima, ali ponekad i žestoko konkuriraju za parenje. Pretpostavlja se da je kod megalodona velika veličina služila ne samo kao faktor zastrašivanja prema istovrsnicima, već mu je omogućavala i lakše dominiranje područjima za reprodukciju. Veći mužjak mogao je imati više prilika za parenje, kao i veću sposobnost da obrani potencijalne partnerice od rivala. S gledišta ženke, konkurencija za najbolje partnere vjerojatno je bila jednako važna kao i prijenos najrobustnijih gena, što je osiguravalo preživljavanje budućih generacija. U ovom kontekstu velika veličina u spolnoj zrelosti i time robusno i učinkovito tijelo predstavljala je značajnu selektivnu prednost. S obzirom na svoju veličinu, megalodoni su vjerojatno slijedili specifične migracijske rute za reprodukciju, birajući područja bogata hranom i relativno sigurna za mladunce. Suvremeni morski psi često uspostavljaju odgajališta, vrste zaštićenih zona za zaštitu mladunaca od opasnosti iz okoliša. Zbog svoje impresivne veličine, megalodoni su imali manje razloga za strah od predatora, ali su i dalje mogli tražiti strateška mjesta kako bi izbjegli konkurenciju i omogućili da njihovi mladunci iskoriste obilje plijena. Iako su ova ponašanja i dalje teoretska, temelje se na opažanjima drugih vrsta velikih suvremenih morskih pasa koje primjenjuju slične strategije kako bi maksimizirale šanse za preživljavanje mladunaca. Nakon što su prošli faze rođenja, prvih godina brzog rasta i spolne zrelosti, postavlja se pitanje životnog vijeka megalodona. Najpreciznije procjene sugeriraju prosjek od 30 do 40 godina. Za dolazak do ove brojke, znanstvenici su se oslanjali na više pristupa. S jedne strane, proučavanje prstenova rasta na kralješcima omogućuje približnu procjenu dobi kod određenih fosilnih primjeraka. S druge strane, usporedba sa životnim strategijama i dugovječnošću velikih suvremenih morskih pasa daje vrijedne naznake. Primjerice, grenlandski morski pas, iako živi u vrlo različitim uvjetima, može premašiti 200 godina, dok druge vrste srednje velikih morskih pasa žive najviše oko 20 godina. Megalodon se, s druge strane, nalazio u srednjem rasponu, što je konzistentno za supergrabežljivca s visokim metabolizmom, aktivnim stilom života i stalnom potrebom za plijenom radi preživljavanja. Međutim, nekoliko faktora moglo je utjecati na životni vijek pojedinca, prvenstveno ozljede. Borbe među mužjacima megalodona ili između megalodona i drugih velikih morskih grabežljivaca mogle su izazvati teške traume. Unatoč snažnoj muskulaturi i impozantnim čeljustima, megalodon se mogao ozlijediti tijekom sukoba za hranu ili pristup partnerici. Duboki ugrizi ili prijelomi čeljusti mogli su ugroziti njegovu sposobnost učinkovitog lova, čime bi se značajno smanjio njegov životni vijek. Također, oskudica hrane bila je odlučujući faktor. Odrasla jedinka duljine između 15 i 18 metara vjerojatno je zahtijevala ogromne količine mesa za održavanje metabolizma i sposobnost plivanja dovoljno brzo kako bi pratila plijen. Ako bi zbog okolišnih, klimatskih ili migracijskih razloga populacije plijena, poput prapovijesnih kitova ili velikih riba, opadale u nekom području, megalodon bi bio prisiljen prijeći velike udaljenosti kako bi pronašao novu morsku faunu. U takvim okolnostima ravnoteža između potrošnje energije i unosa kalorija bila je presudna. Što su putovanja dulja, to je veći rizik od iscrpljenosti ili intenzivne konkurencije s drugim supergrabežljivcima, što je stvaralo fiziološki stres koji je mogao skratiti životni vijek. Još jedan aspekt koji se često zanemaruje jest problem parazita i bolesti. Suvremeni morski psi ponekad su zaraženi raznim parazitima, vanjskim i unutarnjim, koji mogu utjecati na njihovu funkciju.
U prapovijesnom oceanu megalodon nije bio izuzetak od takvih prijetnji. Morski paraziti, određeni virusi ili bakterijske infekcije mogli su oslabiti organizam, smanjujući njegovu sposobnost lova ili obrane. Osim toga, oslabljen pojedinac imao je veću vjerojatnost smrti zbog manje ozljede ili nesposobnosti da pronađe dovoljno hrane za obnavljanje energije. Unatoč svim tim opasnostima, megalodon koji bi dosegao odraslu dob i pronašao dovoljno hrane mogao je očekivati preživljavanje 3 do 4 desetljeća. Ovaj relativno dug životni vijek u kombinaciji s kasnom spolnom zrelošću podrazumijevao je da je vrsta morala održavati dovoljnu stopu reprodukcije kako bi nadoknadila smrtnost mladunaca i adolescenata. U najboljem slučaju, svaka ženka mogla je roditi nekoliko mladunaca tijekom svojih plodnih godina, osiguravajući time obnavljanje populacije. Međutim, ti parametri životnog ciklusa također su činili vrstu ekološki zahtjevnom. Supergrabežljivac poput ovog trebao je prostrana lovišta i gotovo neprekidan dotok hrane. Da bismo razumjeli evolucijske korijene megalodona, prvo moramo zapamtiti da su morski psi životinje hrskavičaste građe, čiji su potpuni fosili prilično rijetki. Međutim, njihovi mineralizirani zubi očuvani su znatno češće u sedimentima, što ih čini vrijednim izvorom informacija. Stoga se paleontolozi oslanjaju na proučavanje ovih zuba kako bi rekonstruirali glavne faze nastanka divovskih morskih pasa i utvrdili povezanost između različitih izumrlih vrsta. Prema raznim hipotezama, megalodon pripada skupini morskih pasa poznatih po velikim zubima. Ti morski psi postojali su već u starijim oblicima nakon masovnog izumiranja u krede prije otprilike 66 milijuna godina. Tijekom eocena i oligocena istaknuli su se i drugi morski psi, također ostavljajući spektakularne zube, što ukazuje na postojanje loze životinja koja je postajala sve veća. Za praćenje ove loze obično se spominju dva imena, Otodus i Carcharocles. Otodus je primitivni rod koji je živio uglavnom tijekom eocena, između prije otprilike 56 i 34 milijuna godina. Već je imao velike i oštre zube, ali jednostavnijeg oblika, s malo ili nimalo nazubljenja. Postupno su paleontolozi primijetili pojavu vrsta s promjenama u zubima. Sekundarno nazubljenje postalo je vidljivo, a opći oblik postao je trokutastiji i širi. U tom kontekstu pojavio se rod Carcharocles, s kojim je megalodon dugo bio povezan pod imenom Carcharocles megalodon. Međutim, neki istraživači radije nazivaju ovu vrstu Otodus megalodon, tvrdeći da pripada istoj lozi koja se proteže kroz dug vremenski period i očituje postupnu tranziciju u obliku zuba. Tijekom milijuna godina može se uočiti tendencija. Čeljusti se povećavaju, krune zuba se šire, nazubljenje postaje izraženije, a sve upućuje na prehranu velikim plijenom, poput primitivnih ciklida ili važnih vrsta riba. Ova evolucijska osobina odražava kontinuiranu prilagodbu otvorenim staništima i obilnim izvorima hrane, karakterističnim za razdoblja kada je klima Zemlje bila umjerenija, a razina mora viša, što je pogodovalo razvoju prostranih morskih ekosustava. Zubi su najbolji opipljivi dokaz koji znanstvenici koriste za praćenje evolucijskog puta ovih morskih pasa. Mnogi fosili tranzicije pokazuju međustupanjne karakteristike. Kako se penje u kronološkoj ljestvici, pronalazimo sve više fosila koji pokazuju zubnu strukturu prilagođenu trganju debelog mesa, posebno morskih sisavaca. Primjerci pronađeni širom svijeta, osobito u Sjevernoj Americi, Europi, Africi i Aziji, pokazuju da ova anatomska promjena nije rezultat izolirane lokalne mutacije, već evolucije u velikim razmjerima kao odgovor na okolišne pritiske i dostupnost značajnog plijena. Ova zbirka fosila potvrđuje da su povećanje veličine i specijalizacija zubne strukture bili postupni procesi koji su trajali milijunima godina i na kraju doveli do jednog od najsnažnijih stvorenja koje su oceani ikada poznavali. Još jedna ključna točka za razumijevanje evolucije megalodona
odnosi se na povećanje tjelesne veličine. Primitivni morski psi iz loze Otodus već su mjerili nekoliko metara, često prelazeći 3 ili 4 metra, što ih je činilo istaknutim grabežljivcima svog vremena. Međutim, fosili Carcharocles auriculatus, Carcharocles angustidens i Carcharocles chubutensis pokazuju jasnu tendenciju povećanja, kako u zubnoj strukturi, tako i u ostatku hrskavičastog skeleta. Znanstvene procjene sugeriraju da su već od vremena Carcharocles chubutensis pojedinci često prelazili 10 metara duljine. Kasnije je megalodon, često smatran krajnjom kulminacijom ove loze, dosegao kolosalne dimenzije. Često se uspoređuje s velikim bijelim morskim psom Carcharodon carcharias, zbog očitih sličnosti, posebno pretpostavljenog bojenja, općeg oblika tijela i snažnih zuba. Međutim, postoje brojne kontroverze oko točne klasifikacije megalodona. Dugo se smatralo da pripada istom rodu kao bijeli morski pas, tjasto Carcharodon, odakle i staro ime Carcharodon megalodon. Vjerovalo se da ova dva supergrabežljivca pripadaju istom izravnom evolucijskom nizu. Ipak, novija istraživanja, posebno usmjerena na finu strukturu zuba, njihovo nazubljenje i način na koji je korijen zuba ugrađen u čeljust ukazuju na postojanje značajnog evolucijskog jaza između modernog bijelog morskog psa i megalodona. Zubi bijelog morskog psa, iako nazubljeni, razlikuju se u finoći rubova i nemaju iste omjere širine i duljine kao zubi megalodona. Stoga je moguće da bijeli morski pas pripada drugačijoj lozi, bližoj drugim makrograbežljivim morskim psima, dok megalodon pripada zasebnom rodoslovnom stablu, onom Otodusa. Ova kontroverza nije samo pitanje terminologije. Ona utječe na naše cjelokupno razumijevanje evolucijske dinamike unutar grupe lamniforma, reda fusiformnih morskih pasa, koji uključuje između ostalog morskog psa mako, bijelog morskog psa i megalodona. Znanstvene rasprave ponekad su bile intenzivne i svode se na dva glavna stajališta. S jedne strane, neki stručnjaci smatraju da zapanjujuća sličnost, često nazvana evolucijskom konvergencijom, ne implicira nužno izravnu srodnost. S druge strane, neki inzistiraju na izraženim sličnostima u obliku zuba i mogućim aspektima morfologije lubanje, kako bi dvije vrste svrstali u bližu grupu unutar evolucijskog stabla. Nažalost, odsutnost potpunog fosilnog kostura u kombinaciji s hrskavičastom prirodom kostura morskih pasa znatno ograničava mogućnost provođenja naprednijih testova. Za razliku od kostiju životinja s koštanim skeletom, hrskavica morskih pasa fosilizira se samo u vrlo rijetkim slučajevima. U osnovi imamo pristup otiscima, mineraliziranim fragmentima ili djelomičnim ostacima čeljusti. Međutim, pronalaženje DNK u tim fosilnim materijalima je nezamislivo, jer se ova nukleinska kiselina očuva izuzetno ograničeno. Organske molekule se brzo razgrađuju tijekom vremena i, do danas, paleontolozi ne mogu izdvojiti upotrebljivu DNK iz morskog psa starog nekoliko milijuna godina. Kao posljedica toga, važna rasprava o stvarnoj srodnosti megalodona ostat će otvorena sve dok se ne otkriju iznimno dobro očuvani fosilni primjerci u neviđenim uvjetima ili se ne razviju revolucionarne tehnike. U ovoj fazi naše znanje temelji se na usporednom proučavanju fosilnih zuba i znatno rjeđe na fragmentima kralježaka koji su se možda djelomično mineralizirali. Mnogo prije nego što je moderna znanost priznala postojanje megalodona, divovski fosilni zubi već su se prikupljali od strane entuzijasta ili običnih obalnih stanovnika. U srednjovjekovnoj Europi nije postojalo čvrsto naturalističko objašnjenje za njihovo podrijetlo. Mašta je prevladala, a ti veliki zubi ponekad su se nazivali zmajevim jezicima ili čak kamenim jezicima. Smatrani su izvanrednim relikvijama, ponekad opremljenima navodnim magijskim ili terapeutskim svojstvima. Princi klerici čuvali su ih kao kuriozitete, a ponekad su se polirali ili postavljali kao nakit. Tek tijekom renesanse, s pojavom prvih geoloških i paleontoloških studija,
Shvaćeno je da se radi o fosilnim zubima morskih pasa. Od 17. stoljeća učenjaci poput Nicholasa Stena pokazali su veliko zanimanje za te fosile i objavili pionirske radove o prirodi tih ostataka. To je bio prekretnica u razumijevanju povijesti života, jer je postojanje izumrlih bića dovelo u pitanje mnoge prethodne ideje o nepromjenjivosti vrsta. Mehanizmi koji su doveli do izumiranja megalodona i dalje su jedna od velikih misterija morske paleontologije. Da bismo kontekstualizirali megalodona, važno je znati da je ova vrsta evoluirala u znatno toplijim i relativno stabilnim vodama tijekom miocena prije otprilike između 23 i 5,3 milijuna godina. Tijekom tog razdoblja naš planet doživio je uglavnom umjerenu klimu u odnosu na današnju, potpomognutu posebnim oceanografskim strujama i većom razinom ugljičnog dioksida u usporedbi s današnjim razinama. Postupno, krajem miocena i početkom pliocena, prije otprilike 5 milijuna godina, Zemlja je ušla u izraženiji ciklus hlađenja. Kao termofilni morski pas, to onaj koji je preferirao toplije temperature, megalodon se suočio s postupnim smanjenjem pogodnih morskih područja. Ovo hlađenje nije bilo naglo u ljudskoj perspektivi jer je trajalo stotinama tisuća godina. Međutim, u geološkom smislu, bilo je dovoljno da duboko promijeni oceanske ekosustave. Polarne kape počele su se širiti. Oceanske struje promijenile su svoj tok, a prosječna temperatura oceana pala je za nekoliko stupnjeva. Precizno određivanje točne temperature vode u područjima koja je megalodon posjećivao kompleksno je, jer nemamo fosilni termometar. Ipak, analize sedimenta i mikroorganizama jasno pokazuju globalno hlađenje između 2 i 4 stupnja, ovisno o regiji. Za životinju čija se zona termalne udobnosti procjenjivala između 12 i 27 stupnjeva, ovo smanjenje moglo je značajno smanjiti područje distribucije. Kako se planet hladio, topli oceani postajali su sve rjeđi, a neke migracijske rute ključnog plijena mogle su biti poremećene. Kitovi, na primjer, koje mnogi znanstvenici smatraju jednim od glavnih izvora hrane megalodona, počeli su prilagođavati svoja kretanja novim klimatskim ravnotežama, migrirajući u hladnije, potencijalno bolje oksigenirane vode, koje su nudile i druge prednosti, poput obilja krila ili male ribe. Stoga je za megalodona postalo složenije pratiti plijen na dugim udaljenostima, budući da je sama vrsta zbog svoje fiziologije i dalje u velikoj mjeri ovisila o relativno toplim morskim područjima. Hlađenje klime nije bila jedina značajna promjena koja je obilježila kraj miocena i početak pliocena. Istovremeno su se dogodile važne geološke promjene, uključujući postupni nastanak Panamskog vrata. To je bio ključni događaj prije potpune formacije ove kopnene trake koja povezuje Sjevernu i Južnu Ameriku. Vode Tihog i Atlantskog oceana u tropskim područjima bile su široko povezane. Ovo prolazno područje, još otvoreno prije oko 10 milijuna godina, počelo se zatvarati, postajući gotovo nepropusno prije otprilike 3 milijuna godina, čime je stvorena značajna prepreka za morske vrste. Neposredna posljedica podizanja tih kopnenih površina bila je preusmjeravanje oceanskih struja. Atlantik je ostao izoliran od Pacifika, regulirajući salinitet i temperaturu na različit način u svakoj od ovih dviju glavnih bazena. Morski organizmi koji su prije imali slobodu migracije između oceana, sada su bili blokirani ili znatno ograničeni. Za supergrabežljivca poput megalodona, naviklog na velike zone lova, smanjenje ovih morskih prolaza značilo je promjenu u distribuciji određenih populacija plijena. Na primjer, poremećeni su tokovi jata pelagičkih riba. Morski sisavci prilagodili su svoje migracijske rute, a morska staništa doživjela su promjene u salinitetu koje bi mogle utjecati na distribuciju vrsta u velikom opsegu. Kako se panamski tjesnac postupno zatvarao, svjetska geografija preoblikovala je obale, proširila ili smanjila određena unutarnja mora i promijenila oceansku cirkulaciju. Kako su se tople vode, koje su prije bile prostrane,
koncentrirale u manjim prostorima, megalodon je bio prisiljen koncentrirati se u manjim teritorijima pogodnim za njegovu fiziologiju. Fosilni zapisi zapravo pokazuju da je ovaj divovski morski pas preferirao lov u područjima s relativno visokim temperaturama, posebno u polukustalnim zonama bogatim morskim sisavcima. Smanjenje pogodnog staništa moglo je izazvati nekoliko značajnih problema. Prvo, intraspecijska konkurencija, jer između samim megalodonima, mogla je porasti u ovim užim i prenapučenim područjima. Zatim, konkurencija s drugim velikim grabežljivcima, poput nekih hladno otpornijih morskih pasa ili predatora među morskim sisavcima, također se intenzivirala. Konačno, budući da su tople zone bile udaljenije od obale ili razbacane, megalodoni su vjerojatno morali prijeći veće udaljenosti kako bi pronašli količinu hrane potrebnu za održavanje svoje kolosalne mase. Ova energetska logistika, i onako teška za životinju takvih dimenzija, vjerojatno je postajala sve zahtjevnija u osiromašenom ili fragmentiranom okolišu. Većina paleontologa slaže se da su morski sisavci, osobito kitovi, činili ključni dio prehrane megalodona. Otisci fosiliziranih zuba, pronađeni na kostima kitova, potvrđuju aktivnosti lova supermorskog psa u tim područjima. Kako se klima mijenjala, mnoga su se staništa kitova pomaknula ili fragmentirala u potrazi za novim područjima s resursima i termalnom stabilnošću. Na primjer, kit i ben su se prilagodili hladnijim staništima, vjerojatno bogatim krilom i malom ribom, dok su se druge migracijske populacije mogle razviti prema rutama manje dostupnim megalodonu. Kako su populacije kitova stalno u pokretu i ponekad u opadanju, dostupnost velikog plijena mogla je staviti megalodona pod prehrambeni stres. Jedinka duga između 15 i 18 metara, čije su dnevne energetske potrebe morale biti vrlo velike, mogla se brzo naći u problemu ako je morala prijeći veće udaljenosti da bi pronašla plijen odgovarajuće veličine. Periodi posta bi se produžili, povećavajući ranjivost životinja na bolesti i ozljede te ograničavajući njihovu reproduktivnu sposobnost. Drugi aspekt ove teorije odnosi se na opći pad morske bioraznolikosti krajem pliocena, djelomično povezan s hlađenjem. S izumiranjem ili rijetkošću određenih vrsta kitova, cijeli je hranidbeni lanac patio, a megalodon na vrhu piramide morao je trpjeti značajne posljedice. Dakle, ovaj pritisak na resurse hrane čini se ključnim čimbenikom u mogućem nestanku najvećeg morskog psa svih vremena. Osim smanjenja dostupnog plijena, megalodon se zasigurno morao suočiti s brojnim konkurentima, kako novim, tako i postojećim. Tijekom ovog kritičnog razdoblja, novi rodovi kitova, predatora i velike populacije lova počeli su se diverzificirati. Fosili otkrivaju postojanje mesojednih populacija s robusnim zubima, sposobnim napadati velike plijenove. Ne smijemo zaboraviti i dalekog pretka orka, poznatijih kao drevne orke, koje su se također uključile u utrku za supergrabežljivce. Megalodon se mogao osjećati zastrašeno pred ovim morskim sisavcima koji su unatoč manjoj veličini lovili u grupama ili koristili strategije okruženja. Za samotnog morskog psa, napad na organiziranu i koordiniranu grupu predstavljao je veći rizik od neuspjeha ili ozljede. Jednom kada bi tako velika životinja počela nakupljati ozljede, njezina bi sposobnost lova dodatno opala, zapadala u začarani krug, povećavajući poteškoće u pronalasku hrane, smanjujući reproduktivnu sposobnost i konačno dovodeći do pada populacije. Tijekom miocena i pliocena važno je napomenuti da nisu sve populacije bile mirni kitovi koji se hrane filtracijom. Diverzifikacija linija citacija, od kojih su neke imale vrlo mesojednu prehranu, vjerojatno je intenzivirala prehrambenu konkurenciju. Znanstvenici spominju, na primjer, postojanje obitelji kitova predatora, sposobnih napadati plijen veličine slične onoj megalodona. Fosil stvorenja nazvanog Liviatan melvili, prapovijesnog kita s moćnom čeljusti i divovskim zubima, otkrivenog u Peru, ilustrira kako je ocean bio dom
i drugim velikim potencijalnim lovcima. S procijenjenom dužinom od više od 13 metara i lubanjom dugom gotovo 3 metra, ovaj kit mogao je lako rivalizirati s velikim morskim psom ili čak ugroziti megalodona u određenim uvjetima. Ova konkurencija rezultirala je raspodjelom ili čak smanjenjem dostupnih morskih resursa. Novi grabežljivci, često prilagodljiviji temperaturnim varijacijama ili sposobni brzo prijeći velike udaljenosti, pronalazili su i eksploatirali druge niše u usporedbi s vjerojatno manje svestranim megalodonom. Pred nedostatkom kitova i pojavom konkurentskih predatora, ukupni prehrambeni resursi u područjima pogodnim za megalodona postali su oskudni. Procjenjuje se da je velika jedinka morala konzumirati količinu hrane proporcionalnu svojoj kolosalnoj težini tijekom godine, potencijalno nekoliko tona plijena. Uzimajući u obzir periode posta, kada bi lokalni ekosustav pretrpio šok, poput masivne migracije kitova u hladnije ili bogatije vode, megalodon je gotovo preko noći gubio opskrbu hranom u geološkom smislu. Paleontološki podaci, iako ponekad ostavljaju prostor za interpretaciju, podržavaju ideju da je prilagodljivost ključna u takvim okolnostima. Neki morski grabežljivci, poput modernih orka, mogu mijenjati prehranu iz sezone u sezonu, prelazeći s ribe na morske sisavce ili glavonošce prema dostupnosti. Nasuprot tome, megalodon, specijaliziran za hvatanje velikog plijena, nije izgledao tako oportunistički. Još jedna značajna točka u ovoj konkurenciji je moguća superiornost socijalnih morskih sisavaca. Moderne orke, na primjer, poznate su po svojem kooperativnom lovu, organizaciji u čopore, stabilnim grupama i izvanrednoj socijalnoj inteligenciji. Čak i u doba megalodona ili nešto ranije, preci orki morali su razvijati početne metode kolektivnog lova, što im je davalo bolje šanse za hvatanje velikog plijena. Za samotnog supergrabežljivca poput megalodona suočavanje s grupom vjerojatno je bilo mnogo opasnije nego napad na izoliranu jedinku. Svaki napad mogao je rezultirati ozljedom koja bi ugrozila sposobnost plivanja ili smanjila snagu ugriza. Ako uzmemo u obzir da su neke drevne orke možda preferirale iste plijenove kao i megalodon, suočavamo se s izravnim sukobom za opstanak ovih dviju vrsta u kontekstu oskudice resursa. Ova hipoteza naglašava evolucijsku prednost lova u skupini. Grabežljivci ne samo da mogu bolje zaštititi svoje pripadnike, već mogu razvijati strategije za zastrašivanje ili nadvladavanje rivala. Za ilustraciju moći skupine, studije o modernim orkama pokazuju da se jedinke koordiniraju kako bi stvarale destabilizirajuće valove pri lovu na pinipede ili morske pse. Preneseno nekoliko milijuna godina unatrag, ove tehnike grupnog lova pretvaraju skupinu predatora u značajnog konkurenta za samotnog megalodona. Drugo moguće objašnjenje ovog opadanja leži u smanjenju genetske raznolikosti unutar populacije megalodona. Kada se vrsta previše specijalizira i njezino područje rasprostranjenosti smanjuje, populacija se često koncentrira u izoliranim nišama. U takvim uvjetima smanjuje se genetska razmjena, a ponekad se jedinke pare s bliskim rođacima, što povećava rizik od nasljednih bolesti i ograničava sposobnost prilagodbe promjenjivim uvjetima okoliša. Uz to dolazi sve veći pritisak prehrambene konkurencije, potreba za većim migracijama kako bi se pronašla područja za reprodukciju ili lov i klimatska ograničenja. Čini se vjerojatnim da je megalodon iskusio takozvana demografski uski grlo. Neki paleontolozi također smatraju da, kada vrste dosegnu ekstremnu veličinu, trebaju širu geografsku distribuciju kako bi održale zdravu genetsku raznolikost. Rijetkost recentnih fosila megalodona sugerira postupni pad populacije, moguće pogoršan nedostatkom genetske varijabilnosti. S evolucijskog gledišta, vrsta koja je vladala oceanima milijunima godina mogla se činiti neuništivom. No, prirodna povijest obiluje primjerima ultraspecijaliziranih bića koja se bore da pronađu održive alternative kada se njihovo okruženje promijeni. Megalodon, unatoč statusu supergrabežljivca, nije iznimka. Promjene uvjeta, hlađenje,
konkurencija i oskudica resursa zahtijevaju adaptivnu fleksibilnost koja često nedostaje velikim i dugovječnim životinjama. Smanjenje genetske raznolikosti obično rezultira manjom otpornosti na parazite, infekcije ili fluktuacije okoliša. U slučaju megalodona, novi morski paraziti, brza evolucija konkurentskih vrsta i pojavljivanje bolesti mogli su biti fatalni, osobito ako je preostala populacija već bila oslabila zbog nedostatka hrane. Nadalje, ako se spolna zrelost odgađala između 10 i 15 godina prema nekim procjenama, a legla su bila ograničena, zamjena generacija postala je prespora da bi nadoknadila gubitke. Ako je golema veličina megalodona bila prednost u razdobljima prosperiteta, njegova velika snaga i dostupnost velikog plijena, ista ta karakteristika mogla je postati nedostatak kada su se uvjeti pogoršavali. U biologiji se ponekad govori o metaboličkom trošku. Što je organizam veći, više resursa mu treba za preživljavanje. U kontekstu smanjenja zaliha hrane i većih udaljenosti koje treba prijeći, ekstremna veličina povećava rizik od energetskog iscrpljenja. Termoregulacija za morskog psa takvih razmjera može biti složenija. Iako morski psi nemaju toplu krv poput sisavaca, neki mogu održavati lokalno povišene temperature u mišićima i organima poput velikog bijelog morskog psa. Za megalodona velika tjelesna masa pružala je termičku inerciju koja je mogla biti korisna u relativno toplim i stabilnim vodama, ali nepovoljna ako su te vode hladile ili se fragmentirale u nepovezane sektore. Dakle, njegova morfologija, nekad jamstvo uspjeha, mogla ga je pritvoriti tijekom naglih ili izmjeničnih promjena okoliša. Suprotno ideji o naglom izumiranju, većina istraživača vjeruje da je izumiranje megalodona bio proces koji je trajao nekoliko stotina tisuća godina ili više. U geološkoj skali to može izgledati kratko, ali za životinju koja je živjela desetljećima odgovara sporom opadanju. Generacija za generacijom nije bilo jednog katastrofalnog događaja poput udara meteora ili velike vulkanske erupcije koji bi ga odmah uništio. Umjesto toga može se pretpostaviti da je nestajanje bilo domino efekt, prvo regresija populacija u perifernim područjima, zatim povlačenje u toplije središnje regije i konačno fragmentacija u sve manje skupine do potpune nestajanja. Fosilni zapisi pokazuju da su zubi megalodona, nekad prisutni na svim kontinentima osim Antarktika, počeli rijetko nalaziti prije 3,6 milijuna godina i gotovo nestali nakon 2,6 milijuna godina. Ovaj široki vremenski raspon sugerira da su neke lokalne populacije možda preživjele malo duže u izoliranim područjima kao relikti prije potpunog izumiranja. Ovo sporo propadanje populacija tipično je za velike morske vrste čiji uspjeh ovisi o stabilnom hranidbenom lancu i prostranim teritorijima. Kada se ekosustav fragmentira, smanjuje se otpornost i izumiranje postaje neizbježno. Posljednji dio ove priče odnosi se na konačni dokaz nestanka. Istina je da sama priroda morskih pasa, čiji je skelet od hrskavice koja se slabo očuvala, otežava prikupljanje fosilnih dokaza. Većina otkrića temelji se na zubima, mineraliziranim strukturama mnogo otpornijim. Ipak, odsutnost fosila starijih od 2,6 milijuna godina najbolji je argument za tvrdnju da megalodon više ne postoji. Rijetki zubi za koje se ponekad tvrdi da su nedavno fosilizirani, nakon analize pokazali su se starijima nego što se očekivalo ili pokazuju geološke dokaze o stratigrafskoj reorganizaciji, što znači da su stari zubi premješteni u mlađe slojeve. U znanosti odsutnost dokaza nije dokaz odsutnosti, ali situacija je dovoljno jasna za znanstvenu zajednicu. Megalodon nije bio dio naših oceana najmanje 2,6 milijuna godina. Neki mitovi ili urbane legende sugeriraju da bi mogao još uvijek preživjeti u neistraženim dubinama. No uvjeti života u tim abisalnim zonama, ekstremni pritisak i oskudica velikog plijena nisu kompatibilni s pretpostavljenom fiziologijom tako kolosalnog predatora. Nadalje, u modernim vremenima nije zabilježen niti jedan pouzdan susret niti dokaz
poput leša velike kitove s ogromnim tragovima ugriza.